I pošto ćemo ljudi dar su htjeli brošiti novi video. U ovom videu vam želim samo reći da imate link u deskripciji i bit ćemo u komentarima link live-a gdje nasljedimo 24 sata stream. Znači na tom kanalu streamamo. Znači bit ću ja tu, igrat ćemo Fortnite, igrat ćemo sve. Znači nasljedimo tu live stream. Link u deskripciji, link u komentarima i dođite na stream. Još 12 sati nam je ostalo.